pjesma je napisana, posvetio sam svoj supruzi, mislio sam na nju i napisao sam za jednu pjevačicu koja treba pjevati na festivalu Melodije Hrvatskog Jadrana. Međutim, gospodin Zdenko Runjić nije vidio za tu osobu i ostala je u mojoj ladici. I jednog dana me upitala gospođa Nada Bosnić, pokojna sada, da ima li koju pjesmu za Olivera, ja imam jednu koja mi je za ženu, ono, za žensku osobu, pjevačicu, ona govori, daj, mi čujemo, i onda je Oliver čuje, reka, ja ću ti je pivati i tako, to je to.